Ni danas treći dan nakon prodiranja vode situacija u Bosanskom Šamcu nije najbolja. Cijelo gradsko središte je pod vodom, a evakuacija stanovništva je dalje u toku. Iz ovog grada do 14 sati izmješteno je 3500 ljudi, no to nije konačan broj. Ohrabruje da nivo vode opada, međutim, iako je nivo rijeke Save u opadanju, to još nije dovoljno da bi primila svu vodu iz rijeke Bosne. Pomoć Šamčanima pružaju timovi iz Luksemburga, susjednih i mnogih drugih općina. Među općinama koje pružaju pomoć Šamcu je i općina Srebrenik. Danas je naša kamera zabilježila donaciju u vidu humanitarnih paketa i lijekova za sve one kojima je pomoć bila potrebna. Akciju prikupljanja pomoći za mještane ovoga grada pokrenuli su Crveni križ općine Srebrenik i firma BH Motors, također iz Srebrenika. Ovom prilikom, pored prijeko potrebnih lijekova, mještanima su uručene i najosnovnije životne namirnice. Građani općine Srebrenik su se danas također uputili prema općini Doboj kako bi najugroženijim građanima ovoga grada uručili pakete pomoći. U nastavku priloga možete pogledati snimke koje je naša kamera zabilježila danas u gradskom središtu Bosanskog Šamca. Ovim putem apelujemo svim građanima koji su u mogućnosti da na neki način pomognu ugroženom stanovništvu Bosne i Hercegovine da to i učine, jer je svaka pomoć dobrodošla. Ajde, pozi. Teren da. Goni. Svaka čast, baterija mi je pri kraju, ali svaka čast. Bio može zamat, a u 110 kad dolazi tamo.
ako hoćete da ne vespate, pretovarte kod nas, mi ćemo odmah nazad. Jel hoćete tu? Hajde, stanite tu, pa ćemo naići. Ko ima baterije, dobre, sad je pun signal Telekoma napravili. Kako je, tako je, era. Odakle ste? Ima tamo i konzervi i svega. Niste tražili, mi računamo da vi ćete sjest, ići tamo, popit piće i nešto jest. Pijte odnešeno. Dobro, ko je odnio tih pet i u koje je odnio zgrad? Jedna je u ovoj zgrad, mimo tih tri, jedna je ovdje. Gdje? Imam samo utvrđeno da je 9 buca znači. Gdje? Vratit ćemo vas, da, pauzu pravimo. Gdje ova druga ekipa, koje treba još da uči? Sad ću. Gledam da ostaje iz polske djela Čegonara, jer sam iz Čegonara ključeva, jer možda se nađe prijeći. Ne, nema šta tamo voditi nazad. Gdje voditi? Voditi nazad. Zato košta. Nema potrebe odavde, uzeti smo da ćete uzgrade, jer se uzgrade. Oni su. Evo vidite kakva je situacija, šta nas je zadeslo u Šamcu. I od sveg srca želim da se zahvalim građanima Srebrenika, gradskoj apoteci Srebrenik, gospodinu Mirzi Ordagiću iz Srebrenika, Crvenom križu Srebrenik, svim dobrim ljudima, nemam riječi, pomogli su Šamcu. Hvala vam u ime mene i u ime naših sugrađana. Također želim da se zahvalim svim
svim građanima Srebrenika, prije svega Crvenom križu opštine Srebrenik, gospodinu Mirzi Ordagiću, gradskoj apoteci Srebrenik, na svemu onome što smo danas dostavili mom rodnom gradu. Najpotrebniji su u svakom slučaju lijekovi, hrana, ono što se ne treba kuhati, znači konzervirani proizvodi i tako dalje. Još jednom hvala velika u ime svih mojih Šamčana. Evo, poštovani gledalci nezavisne televizije, ja tad nalazim se u Šamcu ovdje i ja evo sam sa svojom firmom i lično svoje ime sa svojom porodicom pomogao koliko sam mogao. Kao što vidite, za nas situacija je stvarno dramatična i katastrofalna. Ja pozivam sve kolege privrednike sa područja naše općine da se odazovu i da pomognu i da sve ono što mogu da dostavi Crveni krst od naše općine. Garderoba!